Naši najbolji fudbaleri nakon utakmice s Argentinom vratili su se u svoju bazu u Guarujuu. Već je odrađen jedan lagani trening, ali će igrači danas biti slobodni. Sve se radi kako bi spremni dočekali meč sa Nigerijom, kojem ćemo tražiti i svoju prvu pobjedu na svjetskom prvenstvu. Pred novinare je raspoložen izašao selektor Safet Sušić, koji je noć prije gledao utakmicu Nigerije i Irana. Već je počeo razmišljati o sastavu, ali nema puno dilema. Ipak, svjestan je da ne smijemo srljati. Poraz nas vodi kući. Sa nerešenim rezultatom opet ostajemo u igri, to sa dobrim šansom. Vidjet ćemo. Mi smo ekipa koja ne može da igra, da se zatvori, pa da možda igra na taj rezultat 0-0. Mi ćemo pokušati da pobjedimo, ali s druge strane isto ne bi nam se smjelo desiti da krenemo, da po svaku cijenu hoćemo dobiti, da izgubimo utakmicu. Na kraju oni su vrlo nezgodni kad imaju prostora. Selektor se osvrnuo na utakmicu Iran-Nigerija, ali vjeruje da će protiv nas Nigerija igrati drugačije i da će to biti jedna sasvim druga utakmica. Iran je vjerojatno više odgovarajuće bodne nego Nigerija, ali Nigerija u toj igri nisu mogli da nađu rješenje, ali protiv nas će vjerojatno drugšije da bude. Za nastup je i dalje upitan Sejo Salihović, ali ako se oporavi, gotovo je sigurno da će dobiti priliku. Trenirao jedan dio treninga svojim što su igrali utakmicu. Danas bi trebalo malo da pojača. Sutra, ukoliko bude normalno trenirao, i prekosutra, postoje velike šanse da igra. Pape nije mogao, a da ne spomene rukometaše. Njihov veliki uspjeh slavio se i u Brazilu. A svaka im čast. Čestitam im, svaka im čast. Pobjeda Islanda na Islandu, posle pobjede kod nas, veliko iznenađenje, ali ono što su učinili je fenomenalno. I igrači su bili zadovoljni, sretni, odmah smo dobili mi informaciju, odmah je neko od igrača na koji je to bio, došao je prenijelo i nas to vrlo radi svima. Do utakmice sa Nigerijom naši najbolji fudbaleri odradit će 3 treninga. Očekuje ih i putovanje u Cuiabu, a utakmica se igra na stadionu Arena Pantanal, koja ima kapacitet 41.112 gledatelja. Nadamo se da ćemo je pamtiti po dobrom.